Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda pokrenuo je proceduru za popunjavanje upražnjenih pozicija u vijeću ministara. Pozvao je predstavnike 13 političkih stranaka u parlamentu Bosne i Hercegovine da dostave prijedloge svojih kandidata za ministra sigurnosti i zamjenika ministra financija i trezora. No, čini se da ni jedna od 13 stranaka nije zainteresirana da popuni mjesta na kojima su bili kadrovi SBB-a. Vjekoslav Bevanda zamolio je stranke da što prije predlože kandidate kako bi mogao obaviti konsultacije i predložiti imenovanje. Međutim, stranke sa hrvatskim i srpskim predznakom vjerovatno neće dostaviti svoje prijedloge jer, kažu, ova mjesta ne pripadaju njima. SNSD neće predlagati kandidate za ministra bezbednosti i zamjenika ministra financija u savjetu ministara Bosne i Hercegovine, obzirom da su ovo pozicije koje pripadaju predstavnica Bošnjačkog naroda i to iz Federacije Bosne i Hercegovine. Ukoliko SDP predloži ili neka druga politička partija sa kojom SDP nađe dogovor u smislu podrške parlamentarnoj većini do izbora, SNSD će takve kandidate u skladu sa procedurom podržati u predsjedničkom domu parlamentarne skupštine. U SDP-u smatraju da rad institucija za sada nije ugrožen, te poručuju kako će sljedeće sedmice razmatrati ovaj prijedlog. Tada ćemo moći javnost obavijesti o našem stavu po ovom pitanju, ali u ovom trenutku najvažnije jeste da Ministarstvo sigurnosti funkcioniše u punom kapacitetu, budući da zamjenik ministra, gospodin Čavar, obavlja funkciju u punom kapacitetu. A kako stoje stvari, ni iz SDA nisu zainteresovani da njihovi kadrovi popune ove dvije pozicije u vijeću ministara. Mi nećemo učestvati u novom vijeću ministara i mi smatramo da je u ovome momentu upitna uopće parlamentarna većina. Raspored koraka bi trebalo biti da Bevanda podnese ostavku, odnosno ponudi svoj mandat predsjedništvu Bosne i Hercegovine, jer je očito da je on sad u ovome momentu izgubio podršku parlamentarne većine. Lično mislim da ovo sad što imamo u ovome momentu, da će ovo ostati ovako kako je do izbora, oktobarskih izbora. Aktuelni saziv vijeća ministara pretrpio je 3 rekonstrukcije. Četvrta, čini se, nije na pomolu, budući da funkcije koje su obavljali kadrovi SBB-a Fahrudin Radončić i Edita Đapo, nijedna od 13 stranaka ne želi preuzeti u narednih 5 mjeseci.